Nakon 27 godina dječji odjel Stribor odlazi iz centra grada i od 1. ožujka zatvara vrata i seli u novi prostor dječje kuće koji je dvostruko veći od postojećeg i nudi nove sadržaje. Tamo će roditelji dobiti još jedan svoj dodatni kutak za sjedenje i za biranje literature, za čekanje djece dok ona biraju svoje knjige. Bebe dolazi na svoje, dakle konačno imamo i kutak za bebe i mjesto za previjanje beba i posebni će sigurno biti i programi za bebe i trudnice. U novom će prostoru svoj kutak dobiti ljubitelji stripa, slikovnice i niza drugih zbirki. Otvorenje novog prostora očekuje se krajem ožujka, a do tada... Sve knjige koje budu posuđene već sada, koje su posuđene, ako uđu u period u kojem smo zatvoreni, bit će dvije opcije. Svakako će biti kutija za vraćanje knjiga u hodniku Stribora. Također će se produžiti rok posudbe na mjesec dana i nitko neće platiti za kasninu za period u kojem će knjižnica biti zatvorena. Nekako će se naši korisnici u tom kratkom vremenu morati snaći bez nas, ali onda vrlo skoro i vrlo brzo otvaramo vrata novog Stribora i možemo samo dodati da Stribor je odrastao. Korisnicima Stribora za posudbu knjiga bit će na raspolaganju svi ogranci Gradske knjižnice Rijeka.